Prema podacima Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine u posljednjih 9 mjeseci zbog pandemije izazvane koronavirusom, Bosna i Hercegovina bilježi pad izvoza od 13% i pad uvoza od 16%. No prema riječima prvog čovjeka komore Vjekoslava Vukovića, promjene nabolje se počinju osjećati. Moramo kazati da postoji neki blagi uspon kada je u pitanju izvoz i uvoz roba u Bosnu i Hercegovinu, uzimajući i komparirajući mjesece, 3 mjeseca, dakle lockdowna i protekli period, dakle ljeta i evo početak ove jeseni, koji zapravo govori da smo se oporavili i u izvoznom dijelu u Bosni i Hercegovini prema svim našim vanjsko-trgovinskim partnerima. Dapače, najviše prema Europskoj uniji, u koju izvozimo 70% naših proizvoda iz Bosne i Hercegovine. U tom kontekstu možemo kazati da najveći oporavak bilježe metalna, elektroindustrija, drvna industrija i nešto tekstilna industrija. Iako neke zemlje Europske unije najavljuju lockdowne, Vuković kaže kako neće biti kao onaj na početku godine. Ovaj put prekogranični transport će biti u funkciji jer postoje dogovoreni protokoli i koridori. Današnji lockdown neće biti onoga oblika kao što je to bilo u prvotna 3 mjeseca početka naše pandemije. Možemo slobodno kazati da već postoje neki protokoli, znamo za procese, znamo za procedure u ovom ponašanju, pa slijedom toga znamo kako ćemo se ponašati i ukoliko dođe do lockdowna ponovo. Naime, neke zemlje u okruženju poput Republike Hrvatske i Srbije ne namjeravaju uvesti dakle lockdown, koji su zapravo naši najveći vanjsko-trgovinski partneri. Za Bosnu i Hercegovinu to zapravo znači i dalje kontinuitet izvoza i uvoza roba u Bosnu i Hercegovinu i iz Bosne i Hercegovine, a naravno najbitnija stvar da granični prelazi neće biti restriktivni niti smanjen broj graničnih prelaza za uvoz i izvoz svih roba. Taj lockdown, popularno zvani je lockdown, iako svi govorimo što to zapravo terminološki znači, naime, odrazit će se na kratkoću radnog vremena, ugostiteljstva, malo manji broj okupljanja itd. Dakle, to su kina, kazališta i od druge uslužne djelatnosti. Stoga ponavljam da i dalje tom sektoru treba doista najviše pomoći jer on najviše trpi posljedice svih restriktivnih mjera koje se uvode. Ključni partneri u vanjsko-trgovinskoj razmjeni Bosne i Hercegovine ostali su i dalje Hrvatska, Srbija, Njemačka, Slovenija, Austrija i Italija. O unapređenju suradnje sa Hrvatskom gospodarskom komorom ovoga tjedna razgovarano je u Zagrebu, gdje je održan sastanak predsjednika komora Vjekoslava Vukovića i Luke Burilovića. Moramo koristiti iskustva, dakle, zemalja koje su nam jako blizu, partneri i prijateljski zemlje prema Bosni i Hercegovini. Naime, Republika Hrvatska ima izuzetno razvijenu strategiju za turizam, za razvoj turizma, koristeći njen potencijal i slijedom toga smo razgovarali kako pomoći Bosni i Hercegovini. Druga tema je bila zapravo kupujmo domaće, kako izbrendirati proizvode iz Bosne i Hercegovine i također moram kazati da je Republika Hrvatska postigla vrlo veliki učinak kada je u pitanju brendiranje roba po principu kupujmo domaće. Ne smijemo zaboraviti u tom kontekstu da slobodna trgovina, zemlje CEFTA i Europske unije, ne smiju davati zabranu uvoza određenih roba kako biste favorizirali svoje. Međutim, podizanje svijesti, medijska kampanja i u tom kontekstu smo zajednički razgovarali i dobili određene upute i smjernice koje su doista, doista kvalitetne. Dotakli smo se ponovo i Luke Ploče kao velikog potencijala za Bosnu i Hercegovinu u smislu izvoza, skladišnih kapaciteta i brzine transporta, kargo transporta roba pomorskim putem za zemlje Golfskog zaljeva, Sjeverne Afrike i mnogo dalje. Naime, Luka Ploča je zapravo nekada davno i napravljena zbog Bosne i Hercegovine. Slijedom toga, industrija Bosne i Hercegovine zapravo puni Luku Ploče, a nama ti kapaciteti, kako skladišni, tako i transportni, izuzetno koriste. U tom kontekstu, imali smo i posjetu predstavnika uprave Luke Ploče Bosni i Hercegovini koji su prezentirali svoj potencijal i kroz tu prezentaciju doista smo otkrili slabosti u Bosni i Hercegovini. Jako loša željeznička infrastruktura, skladišna infrastruktura, odnosno određeni distribucijski centri na kojima bi doista trebalo poraditi. Kako su Hrvatska i Bosna i Hercegovina zemlje sa najvišim postotkom vanjsko-trgovinske razmjene, za proljeće iduće godine dogovoren je i posjet izaslanstva Hrvatske gospodarske komore našoj zemlji.